Vi ćete morati u konto vozila. Jer uvažavani ljude i sve ostalo. Znači morat ćete u konto vozila. A morat ćete u auto. Vi ste pričali s gospodinom iz njihove tehničke službe, Dadić. A on je jutros bio na sastanku skupa s tim direktorom Miškovićem. Meni je usmeno rekao, naći mjesec dana ćemo vas obići, je li to dovoljno? Ja sam rekao, ako ne može više, dovoljno i to. Mjesec dana. Znamo da radovi za vodovod, isto tako znamo da ste vi odgovorni za promet. I vi ste u odboru mjesnog odbora Lozice. Dobro, u redu, ako vi nećete se pojaviti ovdje, ne morate se pojaviti, mi idemo dalje. Evo, izvolite, pogledajte dopise gradonačelnika. Evo, dat ćemo medijima, izvolite, imate kopiju. Zato vam kažem, sve ove priče trebate tražiti odgovor kod vodovoda Dubrovnika i grada, evo. A nas kao izvođače ili ljude ovdje, mi možemo ovako čekati na mjestu kako hoćemo. Vodovod Dubrovnik je napravio apsolutno sve što je bilo u našoj moći da izbjegnemo potencijalne neugodnosti za stanare na ovome području. Što se tiče ovoga projekta, on je iznimno važan za vodovod Dubrovnik, za grad Dubrovnik, a posebno za građane koji žive na ovome dijelu. Mi smo dobili 10 milijuna kuna bespovratnog novca kojeg trebamo utrošiti do kraja godine. I sukladno ugovoru, ukoliko ne utrošimo novac, morat ćemo vratiti Hrvatskim vodama sve ono što smo do sad potrošili na tom potezu. To mi jednostavno ne možemo dozvoliti. Imamo dozvolu od grada da radimo u sezoni. Jako nam je bitno i opet ponavljam, u interesu je naših sugrađana da se to završi. Kad to završimo i riješimo u ovoj sezoni i vodoopskrbu i odvodnju, oni su u narednih 50 godina mirni na ovom području. Ja vjerujem da u ovoj ljetnoj sezoni ima onih koji iznajmljuju apartmane na ovome području, imaju neke goste koji su još uvijek tamo, ali evo i sezona ide kraju. Ja znam da je to problem, ja znam da to nekim gostima i smeta, nekima ne, ali ovo je nešto što jednostavno moramo pretrpiti, završiti ovu priču, povući novac. 10 milijuna kuna nije malo, bolje da ga plati netko drugi nego građani ovoga grada iz proračuna grada Dubrovnika.